Za sljedeći sport kažu da je najstarija znana igra sa štapom i loptom. Povijesni spisi kazuju da su starovijeke civilizacije još igrale tu igru, ali ne postoji jedinstveni pokazatelj gdje i kad točno. Ukoliko još uvijek niste pogodili o kojem je sportu riječ, pomoći ćemo vam s još jednom informacijom. Igra se na travi. Znači imamo palicu, lopticu i travu. Riječ je naravno o hokeju na travi. Hokej se počeo igrati još početkom 20. stoljeća u Zagrebu, točnije u Samoboru, gdje su osnovani i prvi hokejski klubovi 1908. godine. Iako je više od stoljeća prisutan u hrvatskoj sportskoj obitelji, hokej još uvijek čeka da ga otkriju. Hrvatski hokej pretendira vrsti igranja koja je zastupljena u njemačkoj i nizozemskoj školi, a to su dvije najuspješnije europske zemlje u ovom sportu. Tamo ga zovu i bijeli sport. Svu privlačnost ovog sporta pokazat će nam dvojica mladih hokejaša, Leon Škrnički i Petar Hršak iz hokej kluba Trešnjevka. Upravo gledate sport koji se može pohvaliti da je jedan od najstarijih. Što više, povijesni zapisi slične igre stariji od 2500 godina mogu se naći u Kini, Pakistanu, Perziji i Egiptu. Oduvijek su ljudi uživali nadmudrivajući se na terenu. U ovom sportu uživaju i dvojica mladih igrača. Svaki od njih na svojoj poziciji. I jedan je vratar. Ja sam Leon Škrnički, imam 12 godina i idem u osnovnu školu Petra Zrinskog. Leona krasi kao golmana, to je zapravo jedna posebna pozicija u hokeju na travi. Krasi ga hrabrost, nema straha od loptice, što je zapravo vrlo bitno. I krasi ga i jednu fizičku predispoziciju, a to je agilnost, što je za golmana, a i igrača hokeja na travi vrlo bitno. Tako da, evo, Leon je našao svoju idealnu poziciju na golmanskom mjestu. Dok se njegov klupski kolega najbolje snalazi na poziciji napadača. Ja sam Petar Hršak, idem u osnovnu školu Petra Zrinskog, imam 14 godina i treniram za hokej klub Trešnjevka. Petar, od najmlađih dana, zapravo Petar se puno druži sa lopticom. On u svakom svom sportskom slobodnom momentu na teren dolazi sa lopticom i palicom, tako da je to onak, ima puno radnih sati sa lopticom i sa rekvizitima, tako zapravo toga isto čini uz njegove prirodne predispozicije ga čini uspješnim hokejašem. Hokej na travi na olimpijskim igrama se prvi put pojavio u Londonu 1908. godine, te je s prekidima ostao u programu do danas. Iste te godine u Samoboru je osnovan prvi klub. Danas se u Hrvatskoj natjecanje održava u jedinstvenoj ligi u svim kategorijama i selekcijama na travi i u dvorani. Ulazak mladih sportaša u ovaj sport uglavnom je zasluga trenera koji obilazeći škole predstavljaju sve mogućnosti koje im pruža hokej na travi. U školi vidjeli smo hokej na travi da se trenira i mene je to zanimalo, mene i moji prijatelji, mi smo išli vidjeti i eto, svidjelo mi se. Pala je odluka, jedan dan su došli u školu i moj stari brat je išao, pozvali su ga da vide. Došao sam na prvi trening ga pogledati kako mu ide i odlučio sam se prihvatiti taj sport i trenirati. Hokej na travi sport je koji se može igrati 365 dana u godini. Idealan je za dječake i djevojčice te pruža mogućnost djeci da komuniciraju s kolegama, igračima iz cijelog svijeta i dožive novu perspektivu aktivnog bavljenja sportom. Bili smo na raznim natjecanjima, meni je najdraže bilo u Sloveniji. Kampirali smo, bili smo tamo 2 dana, eto, svidjelo mi se. Spali smo u šatorima, bilo je baš fora. Ponosan sam na rezultat, to je bilo na Velesajmu. To su bili pioniri, znači do 12 godina i bilo je 35-0 za nas. Petar je u hokeju već 8 godina. Još uvijek mu se dogodi da u krugu svojih vršnjaka mora opisivati kakav je to sport. Naime, često ga znaju pitati zašto hokej na travi, a ne na ledu. Pa razlika je u tome, oni su na ledu, mi smo na travi. Hokej na ledu je grublji sport, a hokej na travi baš tako i nije grublji. Ja sam odabrao hokej na travi jer mi se sviđa, jer nije baš tak grub sport hokej na ledu. Sa istim situacijama se susreće i Leon. Čudno im je što hokej na travi, ne znam zašto nisam hokej na ledu, ali eto, meni je bolji na travi.
Hokej na travi je dinamičan i brz sport. Potrebna je dobra motorika kako bi se lopta kontrolirala s palicom u trku tijekom utakmice. Najbolja dob za ulazak u svijet hokeja na travi je predškolska. Bitna je stvar da hokej na travi je sport koji zahtijeva puno vještine, sportske vještine, koja se zapravo razvija od 6. pa do 10. godine. Tako da zapravo dijete hokejsku vještinu neće savladati sa 6 godina ili sa 8 godina, međutim tada će razvijati motoričke sposobnosti i više će biti nama koncentracija na te motoričke sposobnosti, dok specifične hokejske vještine se onda usvajaju od 10. godine. I naravno, što dijete ranije počne, znači ako govorimo od 6. godine, on će više biti upoznat sa pokretima i onda će kasnije će njegovi pokreti biti puno uspješniji, puno eksplozivniji od 10. godine nadalje. Ipak, ovaj sport u Hrvatskoj, uprkos dugoj tradiciji i svim prednostima, još uvijek je zanemaren. Stoga kad pitate istinske zaljubljenike koja je pozicija hokeja na travi u hrvatskom sportu, oni će vam bez razmišljanja odgovoriti. Njegova pozicija je zapravo u našim srcima i u našem entuzijazmu i mi se ne opterećujemo gdje je pozicija hokeja u hrvatskom sportu. Ja sam osobno bio u doticaju sa strancima i vidio sam kako je hokej razvijen u drugim zemljama. Međutim, ono što je isto, recimo ako uspoređujemo sa Nizozemskom koja ima vrlo razvijeni hokej na travi i sa Hrvatskom. Ljubav naših dečki koji su predani ovom sportu i naših cura koji su predani ovom sportu je zapravo jednaka ljubavi i predanosti kako je u Nizozemskoj kod top igrača. Jedno je samo pitanje uvjeta kojim oni su izloženi, koji oni imaju zapravo prilike napredovati ili biti svjetski igrači ili biti jako dobri hokejski igrači i igračice. Nizozemska je zemlja u kojoj bi svoju profesionalnu karijeru želio nastaviti i Petar. Pa volio bi postići da igram vani negdje, da zarađujem od tog sporta i živim. Procjene su da hokej na travi u Hrvatskoj igra oko 900 igrača. Iako ima 100-godišnju tradiciju, on je još uvijek sport koji čeka da ga otkriju mnogi mladi potencijalni igrači.